Pitanje smještajnih kapaciteta od velike je važnosti za turističku ponudu svakoga grada. Iako grad Lepoglava još nema riješeno pitanje smještaja turista, gradske vlasti intenzivno rade na rješavanju tog problema. Jedna od karakteristika Lepoglave je stalno ulaganje u sve oblike turizma. Na taj način stvaraju se uvjeti za turizam kroz cijelu godinu, ali i pruža cjelovita turistička ponuda. Međutim, veliki je problem smještaj turista, budući da za sada na području grada ne postoji smještaj za veće grupe, dok je ponuda za smještaj pojedinaca nešto bolja. Kako bi se riješilo ovo pitanje, gradske vlasti u obliku bespovratnih sredstava potiču i pomažu u izgradnji smještajnih kapaciteta. Grad pomaže sa svojim poticajima u razvitku smještajnog kapaciteta koje nam nedostaje u Lepoglavi, pa tako pomaže i razvitku seoskog turizma, da možemo taj turizam onda bazirati na izletničkom, na rekreativnom, da zadržimo mi goste duže od jednog dana. Imamo već dosta grupa na području grada Lepoglave. Smještajni kapaciteti su jedni od onih kojih moramo ubrzano razvijati. Tako da tim bespovratnim sredstvima smo zaista htjeli maksimalno poduprijeti otvaranje novih smještajnih kapaciteta i planiramo da u nekoliko godina pod tim potencijalom imamo nekoliko desetaka apartmana. A u okviru ostalog programa grad Lepoglava ima i projekt jednog smještajnog kapaciteta u okviru sportskog rekreacijskog centra gdje bi imali jedan hotel sa barem 50 soba koji bi služio i u okviru ovih razvoja turizma, a služio bi i u namjene sporta. Jer smo napravili projekt gdje bi u Lepoglavi u tom centru bio i jedna mogućnost smještaja, odnosno jednih sportskih rekreativnih sadržaja. Prvi apartman u Lepoglavi u privatnom je vlasništvu i izgrađen je prije 2 godine, a sve dosadašnje radove i buduća ulaganja financijski podupire grad. Apartman su do sada posjetili brojni turisti, većinom stranci na proputovanju, a cilj je privući domaće turiste kako bi bar na nekoliko dana razgledali Lepoglavu i uživali u turističkoj ponudi grada. Kod nas je trend apartmanizacije na moru i svi se bave nekakvim apartmanima na moru. Mi smo odlučili okrenuti malo priču i napraviti jedan apartman ovdje u Zagorju. Nismo mi neka sad posebna iznimka, ali mislim da možemo poslužiti i da ljudi mogu vidjeti da se kod nas može na taj način stvoriti nekakva dodana vrijednost, popuniti kućni budžet i pogotovo što smo kroz ove 2 godine poslovanja što imamo apartman uvidjeli da postoji veliki interes, najviše stranih gostiju, tako da mi sad imamo u prvoj godini 60 noći popunjeni apartman, ove godine isto bilježimo dobre rezultate. Mi bi trebali ove turiste koji nam idu prema moru zaustaviti da oni ostanu par dana u unutrašnjosti Hrvatske, jer ti koji ostanu ovdje, oni i ovdje troše. Cilj ulaganja gradskih vlasti u izgradnju smještajnih kapaciteta je svakom turistu pružiti cjelovitu uslugu kako bi se osigurao povratak zadovoljnog posjetitelja.